Poštovani gledalci, želimo vam dobroveče. Pred nama je novo izdanje emisije Hronika Sana. Iz sadržaja današnje emisije izdvajamo. Obilaskom više lokaliteta na području općine Sanski most i šetnjom koja je nazvana Šetnja za istinu i nezaborav, danas je obilježena 25. godišnjica početka napada srpskog agresora na Mahalu, Muhiće i Otoku. Ovaj događaj bio je uvod u kasnija tragična dešavanja i pogrom koji je izvršen nad nesrpskim stanovništvom naše općine. Paravojne formacije SDS-a te regularne i rezervne jedinice JNA na današnji dan 1992. godine započele su granatiranje pomenutog dijela Sanskog mosta. Na ovaj dio grada u samo dva dana palo je više hiljada projektila koji su razarali stambene objekte i sijali smrt. Nakon bjesomučnog granatiranja, srpske formacije su započele etničko čišćenje, što je podrazumijevalo ubijanje i protjerivanje nesrpskog stanovništva. Predstavnici općinske vlasti, na čelu sa načelnikom Farisom Hasanbegovićem, boračkih i udruženja žrtava, političkih partija i drugih organizacija, učenici osnovnih škola te brojni mještani okupili su se danas ispred spomen obilježja koje sjeća na 75 šehida i poginulih mještana Mahale, Muhića i Otoke. Sjećanje na tragične dane evocirao je mještani Novog naselja i svjedok ovih historijskih događaja Samir Čehajić, koji je tada kao 15-godišnjak doživio sličnu sudbinu kao i većina građana nesrpske nacionalnosti iz ovog dijela grada. 26. maja počeo je napad na Mahalu 9 sati na večer, Mahale, Muhići, Otoka, znači od strane srbočetnika. Bio je to žestok napad, ja sam to doba bio dijete, 15 godina, znači, ali se sjećam svih tih dešavanja. Znači, napad je krenuo i trajao cijelu noć, hiljade granata je palo, znači, na naselja Mahala, Muhići, Otoke. Ujutro oko 8 sati prestao je napad, istirani smo iz svojih kuća, odvedeni smo na poligon. Ovom prilikom simbolično je ozvaničeni novi naziv ulice Redak, koja sada nosi ime profesora Muhameda Čehajića. On je bio poznati intelektualac, rođen u ovoj ulici, veći dio života je proveo u Prijedoru, a jedno vrijeme je bio gradonačelnik tog grada. Ploču sa nazivom ulice otkrili su njegova supruga, doktorica Minka Čehajić i općinski načelnik Faris Hasanbegović. Ja sam mislila da je on zaboravljen od svih osim njegove porodice, ali eto, i nije tako. I hvala vam, jer za mene to je velika stvar, veća nego išta da ste mi na ome svijet dali. Nakon toga prisutni su se uputili ka Hegića kući koja se nalazi u naselju Muhići. Tokom napada na taj dio Sanske općine, u ovom objektu se dogodio prvi veliki zločin na području općine Sanski most. U podrumu tog stambenog objekta ubijeno je 9 nevinih civila koji su tu potražili spas od granatiranja, među kojima i trudnica u 8. mjesecu trudnoće. Na spomen ploču koja sjeća na ovaj događaj, danas su položeni vijenci sa cvijećem te učenjem Fatihe odata počast nevinim žrtvama. Jedan od svjedoka ovog zločina bio je i Fikret Muhić, koji je u jutarnjim satima 27. maja 1992. godine u podrumu ove kuće zatekao beživotna tijela. U okviru šetnje koja predstavlja i svojevrsni čas historije, učesnici su posjetili objekat Hamzibegove džamije u Sanskom mostu. Glavna gradska džamija je bila jedan od brojnih islamskih objekata koji su porušeni za vrijeme okupacije grada. U haremu džamije održan je historijski čas, a prisutnima su se obratili svjedok rušenja ovog vjerskog objekta Senad Džananović te glavni sanski imam Husein Efendija Kovačević. Evo, mi smo danas ovdje na jednom historijskom satu sjećanja na zločine i genocid koji je počinjen ovdje na području naše općine Sanski most. Osim genocida, ja bih kazao da je to bio i urbicid, a urbicid znači uništavanje svih kulturnih i vjerskih dobara drugih naroda, dakle naroda koji ne pripadaju onom narodu koji je
u svojoj, dakle, u sebi imao takve zločince i takve kreatore, takvih umova koji su činili takvo zlo, koji su željeli, dakle, uništiti sve ono što je drugo i drugačije. U nastavku šetnje istine i nezaborava učesnici su položili cvijeće na spomen ploču posvećenu doktoru Mehi Alagiću koji je mučki ubijen nedaleko od gradskog mosta na današnji dan 92. godine. Doktor Meho, kako su ga prijatelji i sugrađani zvali, bio je jedan od intelektualaca koji su se među prvima našli na udaru okupatorskih vlasti i mučki je ubijen na kontrolnom punktu koji se nalazio na početku gradskog mosta. Učesnici šetnje su posjetili i kuću Naila Selmana, koji je među prvim iskazao hrabrost suprotstavljajući se srpskim agresorima, a o njegovom liku i djelu govorio je sanski književnik Amir Talić. Na kraju organizovana je posjeta gradskoj sportskoj dvorani u Sanskom mostu. Ovaj sportski objekat bio je krajem maja i u mjesecu junu 92. godine koncentracioni logor gdje je zatvoreno preko 1000 građana uništenih naselja Mahale, Muhića i Otoke. Na postojanje ovog i drugih logora podsjetio je Amir Talić i predsjednik udruženja logoraša Nihad Ključanin. Djeco, u Sanskom mostu je ubijeno 47 djece. Djece je ubijeno u Sanskom mostu. Ubijeno je 785 građana Bošnjaka i Hrvata. Ubijen je jedan grad. Prisutnima se na ovom mjestu obratio i načelnik općine Sanski most Faris Hasanbegović. Šta hoću vama mladim ljudima da poručim? Znači, osim ono što sam rekao u Mahali, mi smo pobijedili u tom ratu koji nismo željeli i trebamo biti ponosni. Trebamo da budemo ponosni na one ljude koji su to uradili za nas. Tada, evo, ja nisam, ali oni koji jesu. I drugu stvar, da vi shvatite, vi mladi, danas živimo u svijetu kojem je sve nekako lagano. Svaka sljedeća aplikacija na mobitelu je napravljena da bude još jednostavnija, da ne bi slučajno moralo pritisnuti dva puta ako je moguće jedno. Međutim, to nije život i takav život nećete živjeti. Živjet ćete život žrtve u kojoj ćete morati da radite da bi nama ovdje bilo sutra bolje. I to je ona poruka iz šta moramo iz ovoga da zaključimo. Da mi smo ta sljedeća generacija koja treba da svojim radom, svojim žrtvom obezbijedi bolju Bosnu i Hercegovinu za naše buduće generacije. Učenicima osnovnih i srednjih škola na ovom mjestu održan je čas historije o tim sudbonosnim danima, te polaganjem cvijeća i učenjem Fatihe odata počast svim nedužno ubijenim građanima. Historijskim časom i prisjećanjem na dane stradanja, ali i otpora tokom maja 1992. godine, u Trnovi je okončana ovogodišnja manifestacija Sjećanje na maj 1992. Pomenuta manifestacija se održava tradicionalno svake godine u znak sjećanja na historijski period kada je započelo stradanje ovoga sanskog sela, ali i njegovih mještana. Na javnoj tribini koja je organizovana tim povodom prisustvovali su predstavnici društveno-političkog i vjerskog života općine Sanski most, brojni mještani. Na ovom skupu govorio je proslavljeni ratni komandant 17. Viteške krajiške brigade i penzionisani brigadni general oružanih snaga BiH Sakip Forić, inače novoimenovani ambasador Bosne i Hercegovine u Pakistanu. Predstavnici organizatora manifestacije uručili su ovom prilikom prigodne darove, sliku i monografiju Trnove gostu Sakibu Foriću, kao i federalnom poslaniku Asimu Kamberu. Poruka je da se ne zaboravi, poruka je da nam mladi naraštaje, kako već to stalno radimo, pokušamo prenijeti ovu istinu, jer oni, ova djeca naša i omladina i ostalo, kroz školske programe nisu uspjeli do sada doći do činjenica, odnosno do onih stvarnih historijskih, jer se historija kao takva ne izučava i onda je problem da dođu do stvarnih činjenica koje jesu vezane za događaje, da je neko u Sanskom mostu ubio 800 ljudi, da je u Prijedoru ubijeno 3200, da je u mom Kozarcu, gdje sam jučer prisustvovao mimohodu i obilježavanju i odavanju počasti tim nevino ubijenim ljudima, 1222 ljudi ubijeno,
da je u mojoj porodici konkretno bilo 42 ljudi, niko od njih ni nosio pušku, sve su bili civili, čak djeca od 12 godina, stari i tako dalje. Imamo izuzetnu čast da smo večeras ugostili ovdje jednog od najstarnijih generala naše armije i ja sam kao domaćin prezadovoljan i počašćen da se to dešava u ome selu, a mi evo dokazujemo da nismo zaboravili vrijeme kojem je ovo večeras posvećeno. Znači nismo zaboravili torture i maj 92. godine. I nadam se da ćemo i dalje, ako Bog da, u budućnosti na ovaj način to obilježavati. Hvala vam što ste se večeras odazvali da skupa s nama Trnavcima obilježimo datume kada se stvarala historija, kada se pisala historija i nas Bošnjaka i jedine države Bosne i Hercegovine. I sve to manje više znači obilježavamo gdje smo imali žrtve na području Hrustova, Vrpolja, Trnove, Stanskog mosta. Znači, nema mjesta na našoj općini gdje mi nismo imali žrtve. Ali jednu stvar koju je general rekao, koja je zaista bitna, vrijeme je da počnemo da slavimo pobjedu. Nije ta žrtva bila uzaludna, pa da se mi sada samo govorimo, bili smo žrtva, a nismo ništa dobili. Dobili smo teritoriju ovdje u Stanskom mostu, ali smo dobili Bosnu i Hercegovinu u Prijedoru, u Kozarcu i zato tamo danas možemo da živimo, da obilježavamo. Dobili smo da kažemo, oni koji vode danas manji entitet, da kažu ovo je država u kojoj ja ne želim da živim. Pa možeš ti to da govoriš, ali živi zato što smo mi pobijedili, a ne zato što smo izgubili. I vrijeme je da svoju žrtvu počnemo da shvatamo da smo je dali za pobjedu. I to je ono najbitnije i najveće što imamo, da kažemo, u Bosni i Hercegovini. Iz okolnosti, kad je u dolini Sane u 4 grada od 111.000 svega 3.000 ostalo napaćenih. 3.000 ljudi je živjelo u dolini Sane nakon što je oslobođena dolina Sane, odnosno Sanske most i ključ. Nakon 1460 kamiona i traktorskih prikolica koje su snimile američki sateliti naših ubijenih Bošnjaka, dakle i naših komšija i Hrvata. Nije to ni u istočnoj Bosni bilo da su toliko ubijenih ljudi prevozili i da se to snimilo koliko se prevozilo iz nekakvih primarnih, sekundarnih grobnica i ubijenih Bošnjaka. I sada, da vam kažem, prije rata su Srbi bili većinski narod u odnosu na Bošnjake i Hrvate. Bošnjaci su sada većinski narod u ova 4 grada i dvije općine koje su formirane. Pa to je naša pobjeda. To je pobjeda armije Bosne i Hercegovine, to je pobjeda našeg naroda, to je pobjeda naših ljudi iz islamske zajednice, to je pobjeda politike. Oni su smatrali da ovaj prostor, ovaj klin, ove doline Sane im trebaju zauzmeti. Ali to ne znači da oni ne trebaju s nama živjeti. Sve moramo učiniti da dijelimo prostor sa našim komšijama i Srbima i Hrvatima, jer ćemo se tako osjećati sigurnije. Tokom majskih dana prije 25 godina započelo je stradanje i egzodus Trnavaca, a cijelo selo je u kasnijem periodu praktično bilo uništeno. Baš kao i u Vrhpolju i Hrustovu, u Trnovi je organizovan i pružen otpor daleko nad moćnim agresoru. U danima maja i juna 92. godine brojna sanska sela i dijelovi grada bile su žrtve napada i otvorene agresije srpskih paravojnih formacija i JNA. U agresiji mnogi mještani su ubijeni, selo je potpuno razoreno, a njegovi stanovnici protjerani su iz vlastitih domova. Mještani Trnove su u proteklom periodu na prigodan način obilježili sva mjesta stradanja, a u mjesecu maju se tradicionalno održava i manifestacija u znak sjećanja na ove događaje. Tokom proteklog vikenda održan je i memorijalni malonogometni turnir koji nosi ime po prvoj žrtvi u ovom sanskom selu Mesudu Sudi Begiću, inače jednom od organizatora otpora u ovom dijelu Sanske općine. Glavni imam Medžlisa islamske zajednice Sanski most Husein Efendija Kovačević uputio je poruku povodom Ramazana koji nastupa večerašnjim zalaskom sunca. Efendija Kovačević je kazao kako su Ramazan i post prilika da se kao muslimani, ali i kao društvo, podsjetimo na vrijednosti koje Ramazan u sebi nosi, solidarnost, darežljivost i zajedništvo. Bismillahirrahmanirrahim. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون صدق الله العظيم وإيمان الله милостивог самилосног О вјерници прописује вам се пост као што је био прописан и онима прије вас
da biste se grijeha klonili. Istinu je rekao uzvišeni Allah. Islamska braćo, poštovane majke i sestre, dragi Bošnjaci i Bošnjakinje, pred nama je veličanstven mjesec, mjesec Allahove milosti, Šehri Ramadan, kojega očekujemo sa posebnom radošću, željom i htjenjem da ga provedemo u istinskom ibadetu, sreći i zadovoljstvu što smo muslimani i muslimanke i što nam je gospodar svjetova, Allah Dželešanhu, podario tako jednu divnu blagodat u kojoj zaista možemo se osjećati sretni i radosni, u kojoj možemo približiti se svome gospodaru, ali istovremeno i učiniti da budemo što je moguće bolji i čestitiji ljudi, čestitiji muslimani i oni koji će zaista biti na ponos svoje vjere, svoga naroda i svoje domovine. Braćo i sestre, mjesec Ramazan je mjesec čija prva trećina je ispunjena Allahovom milošću, druga oprostom, a treća oslobađanjem od vatre. To je mjesec posta za koga je uzvišeni gospodar kazao Esaumu li ve ene eđzibihi. Post je moj i ja za njega posebno nagrađujem. To je mjesec i Kur'ana u kojem je objavljen Kur'an i koji je putokaz i jasan znak razdvajanja istine od zablude. Putokaz svim ljudima. Zato mi smo sretni kao muslimani što slijedimo taj putokaz. Kur'an i post će nam biti šefađija na sudnjem danu. Zato budimo svjesni svih onih blagodati koje nam nudi ovaj mjesec. Dođimo u naše džamije. Budimo oni koji ćemo posjećivati naše mukabele, naše teravije. Družiti se sa postačima, sa čestitim i lijepim ljudima. Učiti Kur'an. Biti na noćnom namazu. Zaista to je nešto što će oplemeniti našu dušu. Što je moguće više prisustvovati i na zajedničkim iftarima, ali prije svega na onim svojim porodičnim, individualnim i na taj način učvrstiti svoju vjeru u našim domovima. Braćo i sestre, u ime Međusa Islamske zajednice Sanski most i u svoje lično ime, ja vam od srca želim sretne hajirli nastupajuće mubarek dane Šehri Ramadana, da ih u miru, sreći, zadovoljstvu i rahatluku ispostimo, da se približimo jedni drugima kao braća, mu'mini, mu'minke, da ispunimo sve ove Allahove odredbe i da budemo sretni u ovim ibadetima. Čestitku upućujem riječima Ramazan Šerif Mubarek Olsun. Da nam Allah podari svako dobro u ovom predivnom mjesecu. A u povodu predstojećeg mjeseca Ramazana vjernicima islamske vjeroispovijesti čestitku je uputio i načelnik općine Sanski most Faris Hasanbegović. Povodom nastupajućeg mjeseca Ramazana svim sugrađanima islamske vjeroispovijesti u zemlji i inozemstvu u svoje lično te u ime općine Sanski most upućujem iskrene čestitke. Želim da ovaj sveti odebrani mjesec bude ispunjen milošću i solidarnošću te da nastupajući dani posta i ibadeta doprinesu izgradnji društva solidarnosti, ljubavi i tolerancije. Ramazan Šerif Mubarek Olsun, u potpisu općinski načelnik profesor Faris Hasanbegović. Sutra se nastavlja prvenstvo druge nogometne lige Federacije Bosne i Hercegovine, Grupa Zapad. Očekuju nas nova uzbuđenja i neizvjesnost u utrci za prvaka, posebno u borbi za opstanak u ligi. Sanski nogometaši nemaju pravo na kiks i sutra pred svojim navijačima moraju ostvariti pobjedu. Nogometni klub Podgrimeči Sanskog mosta sutra igra jednu od najvažnijih utakmica u ovoj sezoni. U goste Sanjanima dolazi neugodan momčad Krajišnika iz Velike Kladuše, direktni konkurent u borbi za ostanak. Sanski drugoligaš je na 11. mjestu na tabeli sa 21 osvojenim bodom, dok Kladušani imaju samo jedan bod više i nalaze se na 10. mjestu. Dakle, nogometašima Podgrimeča samo pobjeda dolazi u obzir, ali i sa osvojena 3 boda Sanjani će čekati rasplet u posljednjem kolu. Naime, drugoligaško nogometno prvenstvo ulazi u svoju neizvjesnu završnicu, a naredno i ujedno pretposljednje kolo igra se sutra.
Utakmice 25. kola druge nogometne lige Federacije BiH nam donose nova uzbuđenja i neizvjesnost, a kao i prethodnih kola se očekuje i iznenađenja. S obzirom na trenutno stanje na tabeli, velika je nepoznanica koji će klub biti prvak i novi član prve lige BiH, ako seli u niži rang takmičenja. Stoga se očekuje grčevita borba za svaki bod. Dva kola prije kraja prvenstva poznato je samo da su dva kluba ostala u utrci za osvajanje šampionske titule. To su prvoplasirana Iskra sa 49 bodova i drugoplasirani FK Vitez koji ima samo 3 boda manje od trenutnog lidera. U igri je još 6 bodova i Vitežani čekaju kiks Bogojanaca kako bi na kraju slavili. Mada će momčad Iskre teško ispustiti priliku da se ponovo plasira u prvu ligu, ipak u nogometu je sve moguće. Također, ogorčena i neizvjesna borba do samog kraja će se voditi za ostanak u ligi, jer teoretski može ispasti čak 7 klubova. Bodovna razlika između 7. i posljednjeg na tabeli iznosi samo 6 bodova, koliko je i ostalo u igri. U nastavku će jedna pobjeda ili izgubljena utakmica znatno promijeniti stanje na tabeli i svaki kiks će se skupo platiti. Stoga, Podgrime sutra protiv Krajišnika ne smije propustiti prednost domaćeg terena i prokockati važne bodove pred svojom publikom. Uz to, pobjedom bi sanski drugoligaš možda i već i kolo prije kraja osigurao ostanak. Trener Podgrimeča Benjamin Ključanin svjestan je teške pozicije na tabeli i sutrašnje izuzetno važne utakmice. On ističe da su svi igrači spremni i na teren bi trebao istrčati najjači sastav, a za radio televiziju Sanu je rekao: "Očekujem dobru igru svoje momčadi. Ako želimo da i naredne sezone igramo u ovom rangu takmičenja, moramo u svoju korist riješiti ovu važnu utakmicu koju igramo kod kuće. Najteže je ono što se mora, a mi moramo osvojiti bodove. Biće teška utakmica, ali se nadam da imamo snage, znanja i kvaliteta da dođemo do pobjede. Ja vjerujem u ovu ekipu", rekao je Ključanin. On je uputio i poziv ljubiteljima nogometa u Sanskom Mostu, a posebno vjernim navijačima i simpatizerima kluba, da u što većem broju sutra dođu na gradski stadion i daju itekako potrebnu podršku sanskim nogometašima. Utakmica počinje u 17:30. U istom terminu igraju se i sve ostale utakmice. Derbi kola će odigrati trenutni lider Iskra i Krajina. Drugoplasirani FK Vitez ide na teško gostovanje kod Radnika. Vitez u Bužimu dočekuje Busovaču. Vlašića sastaje sa Brastvom. Kiseljak će ugostiti momčad Ključa, a Slobodna je Sloga. Poštovani gledaoci, u toku mjeseca Ramazana Radio Televizija Sana prilagodit će svoje programske sadržaje ovome svijetom mjesecu. Pred iftar svako veče imat ćete priliku da na programu naše televizije pratite emisiju Ramazanske priče u kojoj donosimo zanimljive priče iz sanskih džemata. Gledali ste još jedno izdanje emisije Hronika Sana. Hvala na pažnji i do gledanja.